Srpske pravoslavne crkve, ljubitelji izvorne pjesme, poštovalci dijela izvorne grupe Naše vrijeme, dame i gospodo, dobro vam večer. Nema milijih zvukova nego onih koji proizvode čarobni instrumenti, violina i šargija, a uljepšava ih glasovi slavuja izniklih iz naroda, pjevača izvorne pjesme koji čuvaju od zaborava, običaje i kulturu naših predaka. Večeras smo se okupili da se družimo upravo uz violinu, šargiju i dobru izvornu pjesmu, da promovišemo najnoviji hit izvorne grupe Naše vrijeme, Osinjsko zvono, koja za veoma kratak vremenski period, od kako je snimljena, ima već više od 31.000 pregleda na YouTube-u
a ušla je u uho svih nas koji volimo dobru izvornu pjesmu. Kako to običaj i nalaže, riječ dajemo domaćinu i glavnom pod znacima navoda krivcu što smo se okupili u ovako velikom broju. Dame i gospodo, pozdravimo Duška Petrića. Hvala, hvala puno. Poštovani prijatelji, dobro došli na promociju izborne grupe Naše vrijeme, gdje ćemo se predstaviti sa novom pjesmom Osinsko zvono i naš album koji je nedavno izdat, to jest pjesma o srpskom patrijarhu Porfiriju i ostale naše pjesme. Dobro došli, hvala vam svima koji ste večeras tu da sa nama podijelite našu radost, a i vašu radost, da igramo, pjevamo, družimo se, upoznavamo se itd. Živi, zdravi bili, hvala vam svima. Živjeli. Podršci. Također, za našeg sponzora
i dobrotvora, a to će bolje da kaže naš spiker, gospodina Momira Gojkovića, njegovog sina, Duleta koji nije večeras tu i sve društvo koje je došlo sa Bogom, našeg sveštenika Iliju, svo društvo, hvala vam puno, živi, zdravi bili.
Oh,
Naš je život koji pjevanje, tuzi odnosno pomilovanje.
Dobro večer svima, pozdravljam sve ovdje u Trgoprijevoz, našem dobrom pozdravljam izvornu grupu naše vrijeme, moga Višinčana Željku Kuzmanovića, moga Osinjana Duleta Petrića Parohijana, jest, ja sam ovi ovdje znaju koji su toga kraja spojio, ne spojivo, Sočanci Osinju, to sam jedino ja uspio u ovome svijetu. Tako da, dobro, idemo dalje. Nema, normalno. Pozdravljam, dakle, vas pozdravljam, vaše kolege koji su ovdje skupili da vas podrže uz Božju pomoć, da se obilježi kako treba. Pozdravljam sve Seočane, pozdravljam sve svoje Osinjane, da smo svi živi zdravi, da se okupljamo, uvijek družimo i ovako lijepim povodima. Evo, ja sam dobio i čast i na neki način obavezu da malo opričamo o tome kako je nastala ta pjesma koja, evo, hvala Bogu, hit i pjeva se o Osinjskom zvonu. Naš drug i prijatelj i kum crkve u Osinji, Momir Gojković, jednom smo prilikom zajedno sjedili na nekom druženju i pita me: Pope, šta mi da uradimo da ostane to za uspomena? Pričali smo o nekim tamo ljudima i stvarima kako ulažu u nešto, nije ni bitna tema ta večeras. I za našu crkvu u Osinji i tako dalje. Ja kažem, imam predlog koji je za mene veoma dobar, a to je da kupimo uz Božju pomoć još jedno zvono, da imamo dva, da oglašava, da zvoni, to je stvar koja će ostati za vijekove vijekova, dok je nas i dok je svijeta i dok bude imao ko da zvoni na njemu. Istog momenta smo se složili, krenuli smo u realizaciju toga projekta i eto, uz Božju pomoć u aprilu mjesecu je to zvono osvećeno, podignuto i zvonilo na Vaskrs ove godine prvi put i evo zvoni do dana današnjeg i zvonit će, kao što rekao, dugo posle nas. A kao nastavak toga svega, što nije zapisano, nije se ni desilo, jel Dule, što nije opjevano, nije se ni desilo, nastavili smo sa idejom i na Momirov prijedlog snimljena je pjesma Osinjsko zvono o tome kako smo to obavili, kako smo podržali dobre ljude koji podržavaju svoju crkvu i svoj narod i evo danas imamo taj veliki hit uz Božju pomoć, evo koji ćete sada čuti, ja vjerujem, pošto ste svi ovdje manje više vidim ljubitelji naše izvorne muzike, svi znate da je to kako treba i čuli ste do sad tu pjesmu mnogo puta. Ja se zahvaljujem izvornoj grupi Naše vrijeme, zahvaljujem se našem kumu crkvenom i našem dobrotvoru velikom Momiru i zamoljavam vas sve za jedan veliki aplauz za njih zajedno. Pozdravljam vas sve, želim vam lijepo druženje, želim vam da u zdravlju i veselju dočekate novu nadolazeću godinu, da dočekamo naš praznik veliki rođenja Hristovoga, odnosno Božić, da to proslavimo sve i živi zdravi bili i uvijek da se okupljamo uz dobru izvornu muziku, a to je Naše vrijeme i ostali. Živjeli, svako dobro! Ostao je, ne mogu proći, a obiđe moje selo bilo.
Vukovara i za sve moje Osijane, Boježane, Crančane, Trčane, svi dobrodošli, hvala vam puno. Hvala lijepo, pozdravljam naše dobrotvore Gojkoviće, molim da u pravda i sreće.